Mala sirena. U dubokom plavom moru, daleko ispod valova, živjela je mala sirena po imenu Arijela. Arijela je bila znatiželjna mlada sirena koja je voljela istraživati sve što se nalazi ispod i iznad mora. Njezina najveća želja bila je vidjeti svijet ljudi. Jednog dana dok je plivala blizu površine, Arijela je ugledala veliki brod. Bilo je tako uzbudljivo. Ubrzo je primijetila mladog princa na palubi i nije mogla odvojiti pogled od njega, ali tada, iznenada, digao se jak vjetar i brod je zaplovio ravno u oluju. Arijela je brzo zaplivala prema princu koji je pao u more, dok je oluja nosila brod dalje. Bez razmišljanja, mala sirena je zaronila duboko, pronašla princa i spasila ga. Izvukla ga je na obalu i nježno mu šapnula na uho. Sve je u redu, sada si siguran. Kada su ljudi došli da ga pronađu, brzo se sakrila iza stijena, ali iz daljine je gledala kako ga odnose. Od tada, Arijela nije mogla prestati misliti na princa. Čeznula je za njim i sanjala da može hodati među ljudima kako bi ga ponovno vidjela. Na kraju je odlučila posjetiti mračnu morsku vješticu. Vještica joj je ponudila čarobni napitak koji će je pretvoriti u djevojku koja ima noge umjesto peraje, ali uz jednu cijenu. Morat će joj predati svoj predivni glas. Arijela je bila odlučna i pristala je. Popila je napitak, a odmah zatim osjetila kako joj nestaje rep i umjesto njega dobiva noge. Ostavila je sve što je poznavala i krenula prema obali. Na kopnu je srela princa. On ju je začuđeno pogledao, kao da je prepoznaje, ali nije bio siguran. Ubrzo su postali prijatelji. Svakog su dana provodili vrijeme zajedno, ali princ nije znao da je ona ista sirena koja ga je spasila, jer Arijela nije mogla govoriti. Princ je dogovarao vjenčanje sa drugom djevojkom jer nije znao da ga Arijela voli. Na kraju, dok su se svi spremali za prinčevo vjenčanje sa drugom djevojkom, Arijela je tužno promatrala obalu. Ali tada, princ se sjetio. Iako nije mogla govoriti, u njezinim je očima vidio ljubav i sjetio se nježnog glasa koji mu je šapnuo kada ga je netko spasio u oluji. Princ je tada shvatio da je Arijela ta koja mu je spasila život. Shvatio je i da je zapravo ona djevojka koju je tražio. Prekinuo je vjenčanje, potrčao prema njoj i zamolio je da ostane uz njega. U tom trenutku pojavila se morska vještica, ljutita što će izgubiti Arijelin glas, ali princ ju je zamolio za milost i ponudio joj svo bogatstvo svijeta u zamjenu za Arijelin glas. Vještica, dirnuta ljubavlju između njih dvoje, smilovala se. Arijela je ponovno mogla govoriti i sa suzama radosnicama izgovorila je princu riječi koje je dugo sanjala. Volim te. Princ ju je zagrlio i poveo je u dvorac gdje su se vjenčali i živjeli sretno. Arijela je pronašla svoje mjesto među ljudima, ali nikad nije zaboravila svoj dom u moru. Često je gledala prema valovima i kad god bi poželjela, zaplivala bi u moru s obitelji i prijateljima, sretna što može biti dio oba svijeta. I tako su Arijela i princ živjeli sretno između mora i kopna, zauvijek zajedno.